Kada Bog ne želi da budeš sa nekim, On će ti to pokazati na više načina. Stvorit će razne osjećaje u tebi, koji će učiniti da se zapitaš da li je to što imaš ljubav ili samo gubljenje vremena. A koji su to osjećaji? E pa dobro slušajte. Sada će vam sve biti dosta jasnije. Kao prvo, imat ćeš potajni osjećaj da te ta osoba laže. Šta god da ti govori, jednostavno nećeš vjerovati. Jer te priče će biti previše providne. Bog će ti otvoriti oči i neće dozvoliti da više nasjedaš na manipulatorske izgovore. U dubini duše ćeš znati da ta osoba nije za tebe i da vaša zajednička budućnost ne postoji. Kao drugo, osjetit ćeš da nešto nije u redu, a kada žena nešto predosjeti, u tome 100% ima istine. Šesto čulo valjda. Doživjet ćete velike promjene. Osoba kojoj ste bili spremni dati i srce i dušu, postaće osoba koja vas više ne zanima. Jer ste svjesni da takvo njegovo ponašanje nigdje ne vodi. I da koliko god se vi trudili, ako on ne uzvraća istom mjerom, tu je kraj. Tu nema više šta da se priča. Kao treće, osjetit ćeš da vam više prija sloboda nego prisustvo pogrešne osobe. Prestaćeš više da se zamaraš glupostima. Gdje je? Šta radi? Misli li na vas? Draže će vam biti da izađete sa društvom ili ostanete kod kuće i pogledate neki film. A kada vam ta osoba pošalje poruku, nećete ni odgovoriti. Barem ne odmah. Jer dosta ste vi čekali njega. Sada neka on čeka vas. Čeka i izgubi. Kada nešto ne znaš čuvati, to i izgubiš. Prije ili poslije. Samo je pitanje vremena. I kao četvrto, osjetit ćeš gađenje. Ništa gore nego kada se ženi zgadi muškarac kojeg je nekada voljela. Tu nastaje definitivno kraj. Taj muškarac može da joj skine zvijezde sa neba. Može da je moli za oprost 100 godina. Ona zna kakav je on. Ona zna da će je kad tad opet prevariti i izdati. I nema šanse da mu oprosti. Kada te Bog uputi na pravi put, nikada se više ne vraćaš nazad.